Prvi zagrebački biskup kojemu je zabilježen datum smrti 4. travnja 1287. bio je Timotej. Datum je u svojoj kronici zapisao gorički arhidžakon Ivan. Timotej je došao s papinskog dvora gdje je obnašao za ono vrijeme vrlo važnu funkciju kanonika. Zbog toga jer je novi biskup bio osoba od posebnog papinog povjerenja, tadašnji ugarsko-hrvatski kralj Bela IV. Bio je ogorčeno protiv takvog izbora. Zagrebačka prvostolnica koja je dodijeljena Timoteju kao sjedište bila je razrušena tatarskim divljanjem, a kaptolski kanonici s crkvenim dragocjenostima obitavali su u obližnjem Medvedgradu. Novi zagrebački biskup pokazao se mudrim, strpljivim i radišnim. Uveo je red između crkvenih i svjetovnih posjeda, pa je od samog Bele dobio imanja koja kralj više nije mogao uzdržavati. U burnim vremenima intriga i anarhije za malodobnosti kralja Ladislava Kumanca i Timotej se našao pogođen borbama velikaških obitelji za prevlast u državi. Plemići su otimali crkvene desetine na svojim posjedima, a ponekad se sukobljavali i na crkvenim imanjima. Timoteju je preostajalo samo to da te nasilne velikaše ekskomunicira. Najstariji sačuvani dio Zagrebačke katedrale potječe iz druge polovice 13. stoljeća, dakle Timotejeva doba. Taj je biskup dao izgraditi njezin istočni dio, zatim svetište i 2 kapele, lijevu Svetoga Ladislava i desnu Svete Marije, te sakristiju. Jedini sačuvani prikaz kako je Timotejeva katedrala vjerojatno izgledala nalazi se na kaptolskom pečatnjaku iz 1297. godine.